40. Spørge. Pitati za put. efter Oprostite. Undskyld. Možete li mi pomoći? Kan du hjelpe Gdje ovdje ima dobar restoran? Hvor er der god Idite lijevo iza ugla. Zatim idite pravo jedan dio puta. So du gå go Zatim idite sto metara u desno så so skal du gå 100 meter til højre. Možete također uzeti autobus. Du kan også tage bussen. Možete također uzeti tramvaj. Du kan også tage sporvognen. Možete također jednostavno voziti za mnom. Du kan også bare køre efter mig. Kako da dođem do nogometnog stadiona? Hvordan kommer jeg til fodboldstadionet? Pređite most. Gå over broen. Vozite kroz tunel. Kør gennem tunnelen. Vozite do trećeg semafora. Kör til det tredje lyskryss. Skrenite zatim u prvu ulicu desno. Drej til højre ad den første gade. Vozite zatim ravno preko sljedećeg raskrižja. Så skal du køre lige ud ved næste kryss. Oprostite, kako da dođem do aerodroma? Unskyld, hvordan kommer jeg til lufthavnen? Najbolje je da uzmete metro. Er ja, nemmest at tage metroen? Idite jednostavno do zadnje stanice. Du ska bare køre til endestation.